Ja sam Željko Novoselec i prije 3 godine mi je dijagnosticirana kronična limfocitna leukemija i limfom malih stanica. Simptomi prije terapije, odnosno nalazi su pokazivali da mi je jako veliki broj leukocita, preko 68.500 leukocita. Objasnili su mi da bi trebao doći u bolnicu na par dana, biti pod njihovom kontrolom, da počneju sa ciklusom kemoterapije. Odredili su mi 6 ciklusa kemoterapije da moram proći, svakih mjesec dana po jedan. I zbog toga sam se prijavio na bioterapiju jer sam čuo da se održava u Zagrebu i odlučio sam doći na tretman. I to mi je omogućilo da sam tu kemoterapiju dobro podnio, bez ikakvih nuspojava i da sam se osjećao jako dobro. Kad sam odlazio u bolnicu na svoju redovitu kontrolu, rezultati nakon bioterapije su se pokazali dobri, jer su se broj leukocita smanjio za jedno 2500, međutim i dalje su bili visoki i onda su mi liječnici preporučili i rekli da bi trebao biti u onoj grupi bolesnika kojima je potrebna terapija. A prilikom tretmana kod vas osjetio sam to da kad su terapeuti počeli sa svojim radom, tretmanom, u dvorani gdje smo svi sjedili, koji smo došli, osjetio se jedna pozitivna energija i mir noća. A prilikom same terapije manifestacije su mi bile da mi je kroz tijelo prolazila toplina i trnci. Da, namjeravam ponovno dolaziti jer sam bio i na tretmanu prije svog 6. ciklusa primanja kemoterapije. Sam bio na tretmanu kod vas i onda se pokazalo u bolnici na pretragama da su mi nalazi dobri. I liječnica koja me je vidjela prvi dan kad sam došao u bolnicu rekla je da dobro izgledam, da pače, da izgledam zdravo. Ja sam joj rekao tako se i osjećam doktorica i kad su nalaze vidjeli, konzilij liječnika na odjelu je zaključio da mi 6. ciklus kemoterapije ne treba. Što hoću reći da mi je tretman prije toga bioterapije poboljšao stanje zdravstveno i da mi 6. ciklus kemoterapije nije bio potreban.